Da, ima i onih koji u koronu ne vjeruju i onih koji vjeruju u koronu, ali ne vjeruju Nacionalnom stožeru civilne zaštite. Dio ih prosvjeduje na Trgu bana Jelačića u Zagrebu. Dino, na čemu prosvjednici temelje svoje nepovjerenje u virus i mjere protiv virusa? Prije svega stožeri zamjeraju što je mjere donio, kažu ishitreno i što cenzurira znanstvenike koji tvrde da nošenje maski i zatvaranja nisu potrebna, kažu kako žele da se sve temelji na znanstvenim činjenicama, a da je ono što trenutno u Hrvatskoj imamo zapravo propaganda straha vladajućih. Oni svoje nepovjerenje temelje zapravo na pojedinim istraživanjima stranih svjetskih nezavisnih znanstvenika koji očito misle drugačije. Inače, ovaj skup je organizirala grupa Ljubi okupljena na Facebooku u inicijativi za ljudska prava i slobode. Više o svemu u prilogu Petre Buljan. Na glavnom zagrebačkom trgu rijedak prizor ovih mjeseci. Pozamašan broj ljudi, maskica nigdje, kao ni distance. Traje festival slobode. Covid je laž. To je jedino što ću vam reći. Zato što sam istraživao. I našao sam dokaze koje govore da ne postoji. Gotovo sat i pol je trajao prosvjed kad je među okupljene došla hitna pomoć s upaljenim rotirkama. Intervenirali su zbog prosvjednika kojem je pozlilo. Većina prosvjednika kaže nije sporna bolest, sporan je način na koji se s njom borimo. Nema smisla nositi masku jer ja nisam bolestan, ja ne mogu nikoga inficirati, niti ne može niko mene inficirati jer moj imunitet se brine o meni. To je ko da nas prisiljavaju da moramo vojni rok služiti, pa neću onda ni školovat se. Nije se ni prije, mislim, ovih godinu dana, par mjeseci, pa neće se ni sad. Organizatori su nabrojili i niz problema koje su mjere donijele, od nedostupnosti zdravstvene skrbi, financijskih poteškoća, kao i utjecaja na mentalno zdravlje. Roditeljima je zabranjeno boraviti sa svojom djecom u bolnicama duže od 15 minuta. Stariji ljudi su zatvoreni u domovima. Zatvoreni su kao u kavezu. Među posjetiteljima i dio političara. Svima je odgovorio ministar Beroš. Kaže, svatko ima pravo na slobodu, ali svatko mora biti svjestan i posljedica svojih odluka. Nevoljko na sve gleda i predsjednik Republike. To je demokracija, međutim, po meni je idiokracija otići pred domove starijih osoba. Upravo su to učinili organizatori Festivala slobode. Autobusom su popodne obišli domove umirovljenika. I dok prosvjednici tvrde kako ne treba slušati ni Svjetsku zdravstvenu organizaciju, jer je tvrde ona korumpirana i želi samo promicati svoje interese, skup će ovdje trajati do 20 sati, barem je tako prijavljen. Iz policije ne žele još reći koliko se ljudi ovdje okupilo dok sam skup ne završi, no i dalje je trg prepun, prilično tek rijetki su s njega otišli. Većih incidenata nije bilo, no u jednom trenutku jednoj osobi pozvalo pa su pola hitne pomoći krenula kroz okupljenu masu kako bi joj pomogle. To su prosvjednici na tren shvatili kao provokaciju jer je sve trajalo između govora, pa je bilo negodovanja, no sve brzo završilo. S druge strane, čuo sam se sa predsjednikom Društva hrvatskih epidemiologa koji sve prati preko televizije od kuće, šokiran je ovim što se događa na Trgu bana Josipa Jelačića i kaže kako je ovo pljuska i šaka u oko stotinjak epidemiologa i tehničara koji po 12 sati pod punom opremom stoje na cesti i na nogama kako bi uzimali briseve i probali suzbiti ovu korona krizu.